I za kraj odlazimo u Rovinj, koji je ovih dana jedno od središta svjetske fotografije. Photodays je naziv fotografskog natjecateljskog festivala. Žiri sastavljen od priznatih svjetskih fotografa morat će među gotovo 11.000 radova i 690 autora izabrati najbolje. Rovinjska šetnica pokazala se idealnim mjestom za razgledanje vrhunskih fotografija. U kategorijama od prirode, arhitekture do mode, ljudi, najbolje iz Hrvatske tražit će najbolje iz svijeta. Primjerice slučaj da nas se nazove Michael Miller iz Los Angelesa i kaže: dajte mi još 4 dana vremena, ja se ne mogu odlučiti. Ovdje ima izuzetno mediteranskog talenta. Rainer Opoku, proslavljeni američki kustos i član žirija, ocjenjuje erotske fotografije i kaže da nedostaje avanturizma. Vidio sam mnogo fotografija tijekom selekcije i ono što sam primijetio jest još dosta konzervativno. Samo tijelo i osoba, to je ograničeno i prenormalno gledanje. Modni fotograf iz Španjolske kaže da se i naručene fotografije u reklami za cipele mogu učiniti posebnima. Pokazalo se veoma originalnim za cipele. Modeli su bili unutar golemih kutija za cipele. Bilo je i smiješno i posebno. U Rovinjskom zavičajnom muzeju otvorena je i svjetska izložba fotografija jednog od najpoznatijih proizvođača fotografske opreme, švedskog Hazelblada, čija je kamera pratila misiju Apollo i stupanje čovjeka na mjesec.